Draga djeco, znate li gdje se nalazi najveća zgrada na svijetu? Ako ne znate, sad ćemo vam otkriti. U Dubaju, u Ujedinjenim Arapskim Emiratima, nalazi se Burdž Dubai, najveća zgrada na svijetu. Visoka je čak 828 metara i ima 160 katova. Smještena je između mora i pustinje. Gradnja zgrade trajala je punih 5 godina. Liftovi koji voze na sam vrh su izuzetno brzi, ali je vožnja jako ugodna. Tako da ste za samo nekoliko trenutaka na samom vrhu. Pogled sa najviše zgrade na svijetu je zaista predivan. Cijeli grad pun je trgovačkih centara i velikih i lijepih zgrada. Mnogi ga smatraju najbogatijim gradom na svijetu. Tamo je tijekom cijele godine ljeto, tako da se uvijek možete kupati i uživati u ljetnim radostima, ali se u svakom trenutku možete diviti onim što vas okružuje.